tim ću platiti. Ne znam kako ću, kako ću vratiti ovo, ja sam njem rekla, isto mažiću, kako da vratim, nisi mi platio gramlje, čim da vratim? Čim? Čim, ajte. Ajde vi sad meni recite, jel ja mogu to vratiti ili ne mogu. Ne mogu. I nemam s čim. Radmila Čudić jedna je u nizu ljudi koji tvrde da ih je prevario Miroslav Mašić, konzultant za projekte u Otočcu. Radmilin pokojni suprug dobio je 10.000 eura poticaja od Ministarstva poljoprivrede za svoj OPG. Miroslav Mašić mu je riješio natječajnu dokumentaciju. Ono je on njemu rekao, kaže, ja ću, kaže, Ajskin, kaže, te pare sa banke, daj i meni i ja ću tebi dostaviti grablje kući. Međutim, odigralo se to što se odigralo, on je umro. 7.3. je umro, te grablje nisu došle. I to je sada već koliko, sad će biti 7 mjeseci, da njega nema. Nakon smrti supruga, Radmila kaže, više ne može brinuti sama o OPG-u. Odlučila je vratiti poticaje, ali nedostaje joj gotovo 2300 eura koje su dali Mašiću da im kupi grablje za traktor. Mirovina joj je 220 eura, kaže. Nisu jedini. Isto se dogodilo i Janku Gulanu iz susjednog sela. Također umirovljeniku s OPG-om. A grablje? Grablje ništa je do danas. Svaki dan idem k njemu i pitam, bit će. Trebaju mi neki novci kao doći, nešto da bude uplate, te ovo, te ono. Znaš kako, on je... Dali ste mu novce? Ja sam dao novce, moji su novci u njega, razumijete, na njegovu žiru računu. Ali onda on meni obećava da će on dobiti neke novce od druge možda mušterija, ne od mene. Janku Gulanu također je napravio projekt za poticaje koji treba zatvoriti do kraja ove godine. Za grablje koje je obećao kupiti, Mašić mu je uzeo 2885 eura početkom godine. Do danas ni grablje ni novaca, kaže Janko. Ja da imam kapitala pa da uzmem sam grablje, razmišljao sam i to, razumiješ, da ispoštujem državu. Jer doće mi penitba sutra, razumijete, pa vi to bolje poznate. Ja nemam odakle da 10.000 eura, nema priče, kako? Ne znam, mirovina mi je mala, ja sam bitvo razmišljao da dignem kredit pa da uzmem grablje. Mala mi je mirovina, kako ću živjeti, ja sa 350 eura. Nema, odakle, kako? Razgovarali smo još nekoliko ljudi koji tvrde da su prevareni. Jedan od njih je Ivan Orešković. Kaže, trebao je dobiti 30.000 eura poticaja za svoj OPG, a Mašiću je platio da mu izradi dokumentaciju i odradi prijavu. Platio sam mu avansno 250 eura za početak realizacije projekta, nakon toga mi je rekao, sad ne znam u kojoj se točno svoti radi, da mu još moram platiti nakon realizacije projekta. To se radi o 30.000 eura koje bi jako puno pomogli u mom daljem poslovanju OPG-a. Međutim, ništa od toga u konačnici nije bilo. Kad je izašla javna lista popisa ljudi koji su prošli na toj mjeri, mene nigdje nije bilo. Ja niti sam prošao, niti sam pao na toj mjeri. Mene jednostavno na papiru tom nije bilo, odnosno na toj ljestvici ljudi. Provjerio je i u Ministarstvu poljoprivrede. Kaže, rekli su mu da njegovu dokumentaciju nikad nisu zaprimili. Mašićev ured nalazi se na glavnoj ulici u Otočcu. Potražili smo ga da čujemo njegovu stranu priče, no nije ga bilo u uredu. U telefonskom razgovoru nam je rekao da je na putu. A vi meni recite, sutra? Preko sutra? Dobro, u ponedjeljak. Rekao je da je odsutan i obećao nam razgovor u ponedjeljak. Radmila Čudić nam je ispričala kako se obratila načelniku općine Vrhovine za pomoć. Traktori i krave koje su kupili će prodati, ali ostatak novca od poticaja joj nedostaje. Jer sam bila kod načelnika da mi vidi, da mi izvuče da li će me ministarstvo nešto poštediti. Da li će mi dati neke u visini rate, možda ću nekako izlaziti na kraj. Međutim, on meni šalje to. Dakle, vi ste išli u općinu, ne bili ste rekli, šta ste vi mislili reći u općini kad ste došli? Ste... Da mi ublaži ministarstvo nešto posle smrti njegove. A ovo što mi je dužan Mašić, to ću mu alaliti. Rekla sam, ja ću nekako smoći ti 2280 što mi je dužan, ja ću to njemu alaliti, a mu neće Bog da to lako.
Načelnik općine kaže zamolili su da se povrat plati na rate, ali iz ministarstva traže sve. Što je stigla iz ministarstva? Dakle? Mail. Mail da se u stvari u tom slučaju smrti korisnika izvrši povrat sredstava uvećan za kamatu od trenutka prijenosa sredstava iz državnog proračuna na IBAN korisnika. I to je razlika nekih, dobili su 10.400 eura, moraju vratiti 10.601 euro i to je to. Problemi s Mašićem načelniku nisu novost. Priča nam kako je Radmila Čudić tek jedna od desetina ljudi koji se žale. Previše ljudi, preveliki broj ljudi na tereti za takve stvari. Pa znam, ali mislim imate ljudi Benkovac, Rijeka, pa to je... Te informacije koje ja imam, a nemam sve, to vam je između 50 i 100 hiljada eura. To nije malo. Što? Da je ukupno uzeo ljudima novac. Mm-hmm. A kako znate, prema kojim informacijama? A mislim, ne znam, kontaktira me žena iz Rijeke, kaže mojoj prijateljici 20 hiljada eura, meni 12. Zovu me ljudi iz Benkovca, ja ne poznajem te ljude, ali što da radimo, uzeo nam je 10.000 eura za traktor, ni traktora, ni novaca. Dok smo sjedili kod načelnika, stigao nam je poziv iz susjedstva Mašićevog ureda. Moram se na ovaj poziv, samo sekundu, prosto. Evo me, recite. Aha, dakle, otišao je. Dobro. Hvala vam, može, Đenja. U trenutku dok smo ga mi tražili u njegovoj agenciji, Mašić je bio u blizini, uvjeravaju nas susjedi, a zatim je otišao. Vratili smo se ponovno do agencije. Njegovog automobila više nema na mjestu gdje je bio parkiran prije 45 minuta, kada nam je Mašić na telefon rekao da nije ovdje, nego na putu. U razgovoru s mještanima o Otočca doznajemo kako je normalno da na dnevnoj bazi ovdje dolaze ljudi koji se žale da ih je prevario, da im je dužan novac i slušaju prepirke i svađe. Isto nam je ispričao i Janko Gulan. Kako to da ga niste još dosta prijavili policiji? Nisam, sve sam čekao. Vidim neki prijavljuju ljudi, ja vidim ljude i dolaze. Jer baš ovdje sam se šišao, ima brico ima blizu njega. Kaže meni taj brico, kaže znaš što je Janko? Tu je svaki dan kod njega lom. Lom veli, on veli neće dobro proći. To ljudi svaki dan galame na nj, viču, razumiješ me, već je on brico meni. Pita mene što si ti riješio, ima ništa nisam riješio, nisam dobio grabalja, jet. Na naše upite policiji i državnom odvjetništvu nismo dobili upotrebljiv odgovor. Pozvali su se na zakon o zaštiti osobnih podataka, te smo ostali bez službene informacije koliko je zaista prijava podignuta protiv Mašića. Načelnik općine kaže koliko on zna puno. Policija ima 20 prijava, državno odvjetništvo zna za sve te prijave. Zašto netko ne pošalje porezni nadzor. I to vam se u roku 24 sata riješi. Ja znam da je to jednostavni DOO, da to poreznoj upravi nije interesantno, ali ako to državna institucija nije interesantno, ja ne znam što mi kao lokalna samouprava možemo. Načelnik Mašića dobro poznaje. Godinama je bio ni manje ni više, već zamjenik načelnika općine, a otkaz je dobio nakon što mu je otkrivena pronevjera novca iz Narodne knjižnice. Radilo se o 12.000 kuna. Ako se ne varam, on je dobio 4 mjeseca zatvora. Da, on je dobio je uvjet ili 4 mjeseca zatvora u zamjenu za rad za opće dobro u domu za stare i nemoćne u Otočcu. Međutim, on nije se odazvao na taj rad za opće dobro i onda je faktički probacijski ured to rješenje preinačio u 4 mjeseca zatvora. Tri puta smo bili u Otočcu pokušavajući naći Mašića i razgovarati s njim. Iako je obećao da ćemo se vidjeti početkom ovog tjedna, nismo se uspjeli dogovoriti. U zadnjem pokušaju da ga zateknemo u agenciji naišli smo na još jednu njegovu žrtvu. Koliko puta ste bili do sad ovdje? Nakon sam bio sam sigurno 2 godine, bio sam sigurno 100 puta. I znam, ja sam tu susjed njegove ove radnje i dođem tu k njemu, kaže sutra će biti, nema nikada. I prošle sad će 2 godine, ništa. Prije 2 godine također iz potica koje je dobio za svoj OPG dao mu je 1600 eura, kaže. Trebao mu je kupiti frezu. Uspio je utjerati 700 eura, a ostatak nikad nije dobio, kaže. On se pravi veliki filozof. Mislim, ali to kod mene ne pali. Ja ga ne deram, nisam ništa napravio i samo hoću svoje novce. Vi ste ga tužili? Tužio sam ga. To je na sudu sada.
Mašić nam je poslao čitav niz mailova u kojima naše sugovornike, kao i još jedan slučaj za koji smo ga upitali, optužuje da su zapravo oni prevaranti. Kaže, i on je poslao čitav niz prijava DORH-u, koji je stavio u primatelja svakog e-maila koji je nama uputio. Ukupno njih 25. Dokumentacija koju je poslao ne dokazuje ništa, ali ako je ne uzmemo u obzir, optužuje i nas za kazneno djelo. Radmila Čudić kaže, zadnji put kad je bila kod njega po svoj novac, pozvao je policiju. I okrenu se dečko prema meni. Kaže, gospođo, vama bi najbolje bilo da se vi dignete odatle sa te stolice i da idete ga prijaviti u policiju. I onda ste ga prijavili? Onda sam ga prijavila, taj dan sam ga prijavila. I kad je on to sve završio sa mnom, ja sam bila 17. po redu za prevaru od tog gospodina Mašića. 17. Svaki drugi dan sam ja kod njega, ili telefonom ili sam u kancelariji. Pitam što ima novoga, bit će sutra, tako to da danas se vuče. Ali vidi se da laže u oči, laže. Nije mi ni bitno tih 30.000 eura, u konačnici ne moram ni vratiti čak ni novac, ali ne želim da pate jadni ljudi koji nemaju novaca, koji nemaju ono, gotovo nikakve perspektive u ovom kraju koji ne nudi puno. Ali ono, kad te neko pokopa još tako sa par tisuća, desetke tisuća eura, to je veliki problem za takve ljude. Mašić, osim konzultantske agencije Razvojni centar Projekt Plus, ima i elektronički medij, Razvojni portal, na ime kojeg je iz Ličko-senjske županije dobio 2400 eura iz programa za medije. Oni nikad nisu dobili nikakve pritužbe na njegov rad, kažu, za razliku od grada Otočca iz kojeg su nam rekli da su u više navrata dobili usmene pritužbe na njegov rad. Iz Ministarstva poljoprivrede na naš upit do zaključenja priloga nije stigao nikakav odgovor.